dok se raspeta ljubav za nas daje na križu, raskajana Magdalena stoji podno križa, kao svjedok svake kapljice predragocijene krvi koja je za nas prolivena. I dok nevino janje udarcima i čavlima iznakaženo vapi za ljubavlju, mač boli probada sveto srce ponizne službenice Gospodnje, blažene djevice Marije. Dva srca podno križa koja žele utažiti Isusovu žeć za ljubavlju. Raskajano srce ono svete Magdalene i ponizno srce ono blažene djevice Marije imaju svoj pogled uprt u ljubav, u bol i u vječnost. Blažena djevica Marija, majka Kristova, koju nam je viseći na križu dao za majku, savršen je uzor poniznosti i poslušnosti. Njezino srce se odazvalo svakom Gospodinovom pozivu, svakoj njegovoj riječi. Njezina savršena poniznost očitovala se u poslušnosti očevoj volji, od navještenja, Isusovog rođenja, pa sve do Golgote boli, i na koncu radosti uskrsnuća. Njezino neka mi bude po tvojoj riječi značilo je odreći se svega, svoga doma, svojih prijatelja, svoje svakodnevice i na koncu odreći se i sebe same, kako bi u svemu bila podložna onome što ono od nje traži. Sveta Terezija Avilska kaže kako nije važno nosimo li redovnički habit ili ne, nego prakticiramo li kreposti, podlažemo li u svemu našu volju o volji Božjoj, tako da naš život prolazi u suobličenju sa njegovim odredbama i da ne želimo da se vrši naša, nego njegova volja. Mogu li i ja svojim životom svjedočiti da nastojim u svemu vršiti volju očevu? Mogu li se ja odreći svoga ega i ne biti uporna u onome što ja želim, nego osluškivati što on od mene traži? Mogu li se odreći svojih udobnosti u vršenju njegovih zapovjedi? Mogu li u konačnici čak i u patnjama i bolima imati uprt pogled u Krista i bez osjećaja sreće i entuzijazma reći: ne moja, nego tvoja volja, Gospodine? Mnogi sveci su svjedoci unutarnjeg mira i radosti u odricanju samih sebe, iako je to bilo često protivno njihovoj naravi. Sveta Margareta Marija Alacoque govori: samo u savršenom ogoljenju od sebe same i svega što nije Bog, pronaći ćeš istinski mir i savršenu sreću, jer ne imajući ništa, sve ćeš zadobiti u presvetom srcu Isusovu. Nadalje svetica poručuje: budi ponizna i imat ćeš srce koje je u stanju prodrijeti do srca Isusova. S njim ćeš komunicirati, ljubit ćeš ga i biti ljubljena. Božansko srce Isusova naš je Gospodar, neiscrpan izvor ljubavi koja se samo želi izliti u srca ponizna, prazna, nenavezana i slobodna od svega, srca spremna da se za njega žrtvuju kako bi mu ugodila, ma koliko to bilo teško za našu ljudsku narav. Srce koje je u jednom trenu bilo slobodno od svega, bilo je i srce svete Marije Magdalene. Njezino raskajano srce nije riječima, nego suzama oplakivalo svoje grijehe. I dok su drugi govorili, ona je u šutljivoj ljubavi pomazala Kristove noge. Nije govorila. Promatrala je Isusa. Slušala ga. Isusove riječi i pogled su je dovele da uđe u svoju nutrinu, da uđe u svoje ništavilo i svoju bijedu. A njegov pogled pun ljubavi joj je rekao da ju ne prezire, da joj oprašta i da ju ne osuđuje. U samospoznaju u duhovnom životu ne možemo ući bez motrenja Krista, bez toga da sebe ne gledamo u odnosu na njega, jer sveta Terezija Avilska govori: motreći njegovu veličinu, prepoznat ćemo vlastitu bijedu. Promatrajući njegovu čistoću, uvidjet ćemo svoju prljavštinu. Pored njegove poniznosti, uvidjet ćemo kako smo daleko od nje.
Ovaj ulazak u nutrinu svoga srca stvorio je u Mariji Magdaleni prostor za Krista. Kada je u jednom ukazanju sveta Margareta Alacoque razgovarala s Isusom, rekao joj je: "Koliko se ti više budeš povukla u svoje ništavilo, toliko ću se ja iz svoga veličanstva više sniziti i tebi približiti da te pronađem." Nije li se upravo ovo dogodilo kada se Magdalena susrela sa svojim ja i uvidjela svoje ništavilo? Kada je uvidjela da se Kristovo veličanstvo spustilo k njoj, jadnoj grešnici, shvatila je da je njezin život Krist. Upoznala je ljubav i povjerovala joj. Pratila ga je sve do Kalvarije. Ostala je pod dno križa dok su mnogi pobjegli. Ni raspeće ni smrt nisu ju odvojili od Isusa. Kada su ga položili u grob, ona je bila ta koja ga je potražila. I upravo se njoj ukazao uskrsli Gospodin, raskajanom srcu koje je htjelo ljubavlju uzvratiti ljubav. Imam li ja hrabrosti zastati na trenutak i motriti Isusa poput Magdalene? Mogu li vidjeti svoje grijehe, svoj čavao kojemu je zadao bol? Mogu li vidjeti svoje ništavilo i svoju bijedu i unatoč tome, poput Magdalene, povjerovati u ljubav? Koliko sam spremna odreći se sebe kako bi on bio sve u mom životu, pa da sa svetim Pavlom kažem: "Ne živim više ja, nego Kriste živi u meni"? Mogu li u trpljenju i boli vjerovati da uskrsnuće dolazi unatoč svemu? A kada me Isusov pogled dotakne, svačam li da svrha moje vjere nije samo u duhovnim slastima i užicima duhovnih naslada, nego da je svrha moje vjere spasenje duša? I ne samo moje duše, nego imam odgovornost prema svim udovima Kristova tijela. Dok i danas Isusa razapinju, mogu li mu biti oslonac i utjeha za sve što mu se nanosi? Završavam ovu meditaciju riječima svete Terezije Avilske, koja je u 16. stoljeću govorila ono što je aktualno i u našem vremenu. Svetica kaže: "Svijet gori, ponovno hoće suditi Kristu, kako kažu, pa navode protiv njega na tisuće lažnih optužbi, hoće sravniti sa zemljom njegovu crkvu. Je li moguće da svaki put kad se vraćamo da vas uvrijedimo, o Oče, treba uvijek platiti ovaj nevini jaganjac? Ne dopuštajte više toga, Gospodine. Molim vas, zbog onoga što jeste, da se smilujete dušama koje se gube i da štitite vašu crkvu. Amen." Puno puta osjećamo da nas Bog ne razumije. Molimo ga za jedno, a on dopušta da nam se dogodi nešto drugo vrlo nepovoljno za nas. Kako i u tim trenucima spoznati da je upravo to što nam se događa dobro za naš rast na putu prema Gospodinu? Patnja nam može biti blagoslov ili prokletstvo. Ovisi o tome kako ju prihvaćamo. U sjećanju mi je događaj s vjeronaučnim susreta. Jednoj djevojčici koja je se spremala za prvu pričest, neposredno prije pričesti umrla je majka od skleroze multiplex. Sa strahom smo očekivali dan prve svete pričesti. Toga su dana djeca bila okružena ljubavlju obaju roditelja, a ona je zajedno sa tatom i sestrom polako ulazila u crkvu. Bila je svjesna trenutka milosti. Ozarena nebeskom radošću, duboko se poklonila, a iz očiju izbijala neka neobjašnjiva radost. Nakon svete mise ona izjavljuje: "Ovo je najsretniji dan u mome životu. Tako sam se lijepo i sretno osjećala kada sam primala samog Isusa u svoje srce. Osjetila sam kako me gleda s ljubavlju."
godinu dana kasnije i na njoj su se počeli očitovati znakovi iste bolesti. Bližila se korizma. Na satu vjeronauka djeca su pisala sastavak na temu. Ove korizme Isus mi govori. U svome uratku ona piše ovako. Pitala sam Isusa zašto moram ovoliko trpjeti. Zašto mi je poslao ovako težak križ? Zašto su liječnici propisali ove injekcije koje često moram dobivati, a tako jako bole? Došla sam pred Isusov križ. Klečala sam i šutjela. Šutjela i gledala Isusa raspetog na križu. Osjetila sam i njegov pogled u svome pogledu. Dugo smo se gledali. Iz njegovih očiju izbijala je neopisiva mirnoća i neka čudesna ljubav. Shvatila sam, iz ljubavi prema meni on se daje raspeti na križ da mene spasi. A ja se tužim za jedan ubodigle. Od tog trenutka nastojala sam uvijek učiniti neku žrtvu da bi Isusu posvjedočila svoju ljubav. Matija je shvatila uzvišenost i ljepotu suobličenja s Kristovom patnjom na putu prema uskrsnuću. Dragi vjernici, i mi, ako sve što imamo i jesmo, predamo u Božje ruke, očekujući da će nas On voditi onako kako je za nas najbolje, osjećat ćemo se ispunjeno i sretno, jer ćemo i kroz žrtve i trpljenja osjećati milosrđe i dobrotu nebeskog Oca koji zna što je za naše spasenje najbolje. U ovo sveto korizmeno vrijeme pozvani smo svira promišljati o sebi i svome odnosu s Bogom. Poznajem li u istinu sebe? Dopuštam li Gospodinu da me poučava, da me korigira, nadahnjuje svojim duhom, da me oblikuje onako kako On želi? Kakav je to put kojim psalmista želi ići i moli Gospodina da ga uči tome putu? Hodam li s Gospodinom ili koračam tim putem sam, ne dozvoljavajući njemu da me vodi svojom rukom? Mislim li da sve ovisi o meni? Jesam li danas uistinu zapitao sebe, imam li povjerenja u njegov plan sa mnom? Vjerujem li da Bog zaista jedini ima pravu istinu? Što je njegova istina o meni? Jesam li vjeran njegovoj istini? Ova pitanja izviru iz tog molitvenog zaziva kojim se psalmista u psalmu 86. obraća svome stvoritelju. Ali ova pitanja traže i odgovor moga srca. Danas sam pozvan ući dublje u svoje središte, u svoje srce i u tišini osluškivati njegove riječi u sebi. Za rast u osobnom prijateljstvu s Isusom potrebno je poznavati ne samo njega, već i sebe u svjetlu njegove riječi. Sveta Terezija od Isusa reći će da je samo spoznaja kao kruh koji jedemo u svako jelo. Bez nje ne znam ni istinu o sebi. A kako ću znati istinu ako mi moj Bog je ne pokaže? Sam ne mogu doprijeti do nje. Ili ću se precjenjivati ili podcjenjivati. Jedino me Duh Sveti uvodi u svu istinu. Zato svako jutro zamoli Duha Svetoga da bude tvoj vodič kroz dan, da se njemu možeš prepustiti i tako ćeš biti istinski sretan. Jer ako misliš da možeš sve svojim snagama, da ne trebaš učiti od svoga unutarnjeg učitelja, onda nisi ponizan.
a poniznost je život u istini, kako reče naša prije spomenuta Sveta majka Terezija od Isusa. Poniznost je realno gledati na sebe. Slab sam čovjek, grešan i malen, ali sam neizmjerno od Boga ljubljen i uzdam se u njegovo milosrđe. Pozvan sam i hodati, ići, kretati se, ne stajati na mjestu. Ako stojim, neću nikamo stići. Zapravo onda nazadujem. Najgore je stati na mjestu i ne činiti baš ništa. Prepustiti se apatiji, tjeskobi, strahu, neizvjesnosti. A gdje je tu onda Isus i vjera u njegovu ljubav i vodstvo? Isusov put nije bio lagan, pa neće ni moj. Ali patnja nema zadnju riječ. Patnja vodi u radost novog života, u uskrsnuće. Ako je znam prihvatiti, tako da cijeli svoj život, svaki trenutak u danu, predam svome prijatelju Isusu. Potpuno i bezuvjetno imati u njega povjerenje, a to znači dati mu se potpuno na raspolaganje. Jesam li tu zakazao ili se trudim imati takav odnos s Bogom? Možda imam stav, ma to ću ja sve sam. Ja najbolje znam što je dobro za mene. Time zatvaram vrata svoga srca pred kojima Isus kuca i želi da mu otvorim. A ja ne odgovaram, jer ne čujem njegov poziv koji su zaglušile svakodnevne brige za egzistenciju, obitelj, zdravlje, posao. I onda se sve više gubim u sebi. Gubim istinu o sebi i ne znam više tko sam i kamo idem. Kad posjeduješ istinu, imaš sve. Imaš život u punini. Jer Isus je rekao za sebe da je On put, istina i život. A njegova istina o tebi je da si neizmjerno ljubljen, vrijedan, jedinstven i dragocjen. Idi kroz dan s tom mišlju. Ja sam ljubljeno dijete Božje i živi u radosti i pouzdanju u njegovu ljubav.